I evo nas u prvom ovotjednom dnevnom pregledu kriptoversa. Entuzijazam zbog smanjenja kamatnih stopa u SAD-u je splasnuo i na kripto tržištu vlada blagi kaos. Bitcoin je rano ujutro u ponedjeljak naglo i oštro pao, zaustavivši se tik iznad $112.000. Altovi su po običaju pratili trend i to s mahom puno snažnijom korekcijom. Glavno pitanje investitora je sada hoće li kripto zaroniti i dublje ili je povlačenju kraj. A mi vam danas između ostaloga donosimo. BTC u samo nekoliko sati izgubio $3.000. Dio analitičara smatra da je bull run pri kraju. Ipak još je puno pozitivnih katalizatora na horizontu, a uskoro dolazi i Oktober, drugi najbolji mjesec u godini za Bitcoin. Tržišni akteri očekuju daljnje smanjenje kamatnih stopa u SAD-u u 10. mjesecu. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. Sa $115.500 na $112.000 pao je Bitcoin u samo nekoliko sati u noći s nedjelje na ponedjeljak. Iako nekih neposrednih katalizatora ovog zarona na 12-dnevnu najnižu razinu nema, činjenica je da je široka rasprodaja zahvatila tržište, što je dovelo do masovnih likvidacija pozicija s polugom u vrijednosti većoj od $1,7 milijardi. Riječ je o jednoj od najbrutalnijih likvidacija u kriptu ikada, što je donijelo dodatni pritisak na cijene, ali i povećalo broj analitičara koji sada predviđaju daljnji pad i početak dublje korekcije. Te prognoze prati i sentiment na tržištu s Fear and Greed indeksom koji se spustio u zonu straha. A ponovno se javljaju i teorije da s obzirom da smanjenje kamatnih stopa od strane Feda nije uspjelo pokrenuti rast, to implicira da je bull run BTC-a pri kraju ili možda čak završio svoj put. No tih defetističkih analiza uvijek ima, a pogotovo kada se dogodi iole dublja korekcija. Tako da ovakav scenarij jest moguć, ali nikako nije izgledan. Naime, podsjetimo da je analitička platforma Glassnode na neki način najavila ovakav rasplet događaja, upozoravajući prošli tjedan da je 95% vlasnika Bitcoina u plusu i da bi shodno tome moglo doći do uzimanja profita. Knjiženje profita spustilo je cijenu, što je aktiviralo likvidacije i dodatno pouspješilo pad. Već toliko puta viđena priča. Dakle, ako stvari stavimo u perspektivu, ovo što se upravo dogodilo vjerojatno se prije može smatrati zdravim povlačenjem i čišćenjem, no krahom tržišta ili procesom resetiranja prije uzlaznog pokreta. No svakako bi, ako se oporavak ne dogodi ubrzo ili bude slab, mogla uslijediti puno snažnija korekcija, ali ni to nije razlog za paniku. Jer kripto još uvijek ima širok raspon potencijalnih katalizatora koji bi mogli katapultirati cijene na nove visine. O njima smo govorili već toliko puta, ali da ponovno navedemo samo neke. Prokripto administracija u SAD-u. Usko vezano uz to, ubrzano donošenje legislative i pojačana adopcija digitalne imovine. Potom je tu očekivano lansiranje alt ETF-ova, moguće već idući mjesec, a ne treba zaboraviti ni na američku stratešku rezervu BTC-a. Oko nje u posljednje vrijeme nema nekih vijesti, vlada zatišje, ali danas su u društvenim mrežama počeli kružiti postovi o masovnim političkim vijestima koje će preoblikovati putanju Bitcoin politike. Točna priroda vijesti nije poznata, ali kako je izvršni direktor i suosnivač Satoshi Act Funda Dennis Porter najavio, objava bi trebala ići već sutra. Mnogi spekuliraju da je riječ upravo o nekim novostima oko strateške rezerve BTC-a, pogotovo u svjetlu prošlotjednog sastanka američkih zakonodavaca s nekim od ključnih ljudi kriptoindustrije, pri čemu je jedna od točaka rasprave navodno bila američka rezerva Bitcoina. Vidjet ćemo sutra je li ovo samo još jedna u moru najava da nešto slijedi, dakle najava najave, ili doista slijedi nešto konkretno, što bi bilo ogroman katalizator za kompletan sektor digitalne imovine. S pozitivne strane treba spomenuti i da za svega 10 dana stiže listopad, oktobar, koji je u kriptokrugovima poznat kao Oktober, i to ne bez razloga.
Naime, povijesno gledano, 10. je mjesec drugi najbolji u godini nakon 11. s prosječnim prinosima od 22%, a u post-halving godinama oni su i znatno viši. 2017. plus je iznosio 48, a 2021. 40%. Također, od 2013. Bitcoin je svega 2 godine bio u crvenom u 10. mjesecu. A sponzor današnje emisije Pepe Node, novi projekt koji se trenutno nalazi u fazi pretprodaje svog tokena, a koji kombinira meme kulturu s interaktivnim mehanikama rudarenja i iznenadnim airdropovima u popularnim meme tokenima, nagrađujući tako rane korisnike. No prije svega treba reći kako ovo nije financijski savjet ili nagovor na kupnju, već jednostavna reklama, jer ulaganje u kripto je visoko rizično, a pogotovo u meme tokene. Pa kako ovaj projekt funkcionira? Pepe Node vam omogućuje izgradnju vlastite virtualne platforme za rudarenje meme tokena. Nabavite nodove putem kupnje Pepe Node tokena, izgradite svoju serversku sobu i kombiniranjem određenih nodova povećavate snagu rudarenja kako biste zaradili više meme tokena. Što više nodova serverska soba ima, to je veća snaga rudarenja. Bitno je naglasiti da je Pepe Node 100% virtualan i ne zahtjeva dodatnu računalnu snagu. Što se roadmapa tiče, trenutno je u tijeku pre-sale faza, nakon koje slijedi generiranje tokena i službeno lansiranje i tokena, ali i samog Pepe Nodea, što znači da će, nakon što bude aktivan, vlasnici tokena moći iste uložiti kako bi započeli s izgradnjom spomenutih virtualnih serverskih soba, potom postavljanjem rudarskih rigova i aktiviranjem svog potencijala za zaradu mimova. Nakon što vaši virtualni rigovi počnu raditi, vrijeme je za rudarenje. Pepe Nodeov sustav Mine to Earn omogućuje korisnicima stratešku izgradnju i nadogradnju prilagođenih rudarskih postrojenja, naravno pomoću Pepe Node tokena. Što su postavke optimiziranije, to više meme tokena generirate, i to od nativnih Pepe Nodovih, ali i top mimova poput Pepea i Fartcoina. Tokenomija izgleda ovako, a naravno moguće je i stejkati token s trenutnim prinosom od 960% godišnje. Naravno, ovaj postotak je toliko visok jer je token u vrlo ranoj fazi predprodaje i smanjivat će se kako će broj investitora biti veći. Na stranici imate i white paper ako vas zanimaju i dodatni detalji. Pa ako vam se projekt čini interesantnim, predprodaji se možete priključiti na službenoj stranici Pepe Nodea, a token možete kupiti koristeći Ether i BNB, odnosno dva najveća stablecoina. Hoće li Uptober opravdati svoj epitet ili će ovaj puta rast Bitcoina ostati relativno prigušen, također je jedna od tema u kripto prostoru. Dio analitičara smatra da bi plusevi mogli biti ograničeni radi niske implicirane volatilnosti, uzimanja profita i slabenja zamaha ETF-ova te BTC trezorskih kompanija. I doista, iako kriptofondovi u totalu jesu prošli tjedan zabilježili priljeve od 1,9 milijardi dolara, oni su znatno manji od 3,3 milijarde koliko su iznosili tjedan dana ranije, kako to pokazuje istraživanje CoinSharesa. Dakle, i dalje su tu plusevi, ali oni se smanjuju. Sličan je slučaj s Bitcoin trezorskim kompanijama predvođenim Strategyjem. Prošli je tjedan kompanija Michaela Saylora objavila da je kupila novih svega 525 BTC-ova, što je bila jedna od najmanjih kupnji ove godine. Danas je pak Strategy izvijestio o akviziciji od 850 komada, čime je ukupan posjed povećan na 639.835 bitcoina. Treba spomenuti i japanski Metaplanet, koji je u bilancu dodao 5419 BTC-ova, čime sada drži 25.555 komada vodeće kripta i peti je najveći korporativni vlasnik na svijetu. Sve u svemu, investitori bi možda mogli malo pričekati prije novog all-time high-a, a do njega bi moglo doći ako federalne rezerve nagovijeste agresivnije mjere za poticanje američkog gospodarstva. Tu treba reći da Uptober donosi i novi sastanak Fedovog odbora za otvoreno tržište iliti FOMC-a. Krajem 10. mjeseca trebalo bi tako, barem prema FedWatch alatu CME grupe, doći do novog smanjenja kamatnih stopa, ponovno za minimalnih 0,25%. Nova likvidnost čini se stiže. Međutim, treba spomenuti da to unatoč trenutnim procjenama koje daju više od 90% šanse nikako nije zajamčeno.
jer dužnosnici FOMC-a daleko su od toga da bi bili unisoni u stavu da se rezovi moraju nastaviti, a inflacija pritišće. U tom kontekstu, možda nešto više o razmišljanjima Fedovih čelnika saznamo ovaj tjedan, kada će cijeli niz njih održati svoje govore. Jedan od njih bit će i predsjednik Američke centralne banke, Jerome Powell, čiji se nastup očekuje sutra, a što bi moglo donijeti dodatnu volatilnost na tržište. Što se pak ovotjednih makropodataka tiče, u fokusu će ponovno biti oni iz tržišta rada, a u petak stiže indeks izdataka za osobnu potrošnju, ili ti PCE, koji se smatra preferiranom metrikom inflacije federalnih rezervi, što bi također moglo uzburkati tržište. A uz korekciju cijene Bitcoina, altovi su se naravno suočili mahom s još dubljim padom. Glavni altcoini su u minusu i do 10%, pri čemu je vodeći alt skliznuo na $4200, odnosno 6% na dnevnoj razini. XRP je na $2,86 s padom od 4%. BNB je u minusu 3,5%, nakon što je jučer postigao svoj novi all-time high na $1079. Što se BNB-a tiče, svaki tjedan stiže novi cjenovni rekord, barem jedan. Sol je u padu 6,5% i mijenja ruke po $223. Od najvećih najgore je prošao Doge, koji je skliznuo gotovo 10% na 24 centa. A top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX, koji je ponovno prestigao ADU i trenutno se trguje po 34 centa. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!